Sutra ujutro će biti hladno uz pojavu magle oko rijeka i po kotlinama, koja će se tokom prije podneva negdje i duže zadržavati, pa će u tim krajevima biti hladnije. Tokom dana se nastavlja pretežno sunčano i toplije vrijeme uz malu oblačnost, vjetar slab do umjeren istočnih smjerova. Najviša dnevna temperatura bit će od 23 do 30 stepeni, dok će sutra biti od 24 do 30 stepeni. U subotu ujutro će biti hladno uz pojavu magle oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano i toplije vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Uveče i tokom noći doći će do nailaska oblačnosti sa sjeverozapada, koja će zahvatiti ostale krajeve te će donijeti kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura bit će od 23 do 30 stepeni. U nedjelju ujutro bit će oblačno uz lokalno slabu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Tokom dana prestanak padavina u svim krajevima i postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura bit će od 20 do 27 stepeni. U ponedjeljak ujutro će biti hladno uz čestu pojavu magle oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana će biti pretežno sunčano i toplije uz malu oblačnost. Najviša dnevna temperatura bit će od 21 do 29 stepeni.